Poseban je čovjek s kamena, tvrdog i suhog, jer mekog je on srca koje junaštvom svojim najiskrenije kuca kroz cijeli život na razna vrata. On i za dom i obitelj ponajviše. Nipošto ne možemo reći da se taj čovjek okreće kako vjetar puše, a udaraju vjetrovi sa raznih strana. Rodila je majka tog danas već čovjeka, podarila mu život ondje gdje je njegov djed sanjao da loza neće nestati. Kao da to kamenje ima svoje korijenje, ali ne u zemlji, nego u čovjeku. Tako i Broćanac sa ponosom u glasu ističe odakle je potekao i sanja život na kamenu, jer karakter mu je takav. Čovjek je to. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u 6. epizodu serijala Šetnja kroz selo. Nalazimo se u Broćancu, naselje pored općine Posušje koje broji 10 zaselaka. Krenut ćemo od Vranića kuda će nas provesti naš prvi sugovornik Mladen Bašić. Mladene, dobrodošli u program Pro televizije. Hvala na vašem dolasku, lijep pozdrav vama, vašim gledateljima i svim Hrvatima ovak gdje bili, posebno mještanima mjesne zajednice Broćanac. Evo, hvala vam puno, lijepa najava za početak. Došli smo u Broćanac. Evo, mnogi gledatelji možda ne znaju gdje se Broćanac nalazi. Možete li nam vi u kratkim crtama opisati gdje je Broćanac smješten? Može. Znači, mjesna zajednica Broćanac se nalazi, to je istočni dio općine Posušje, gdje graničimo sa gradom Širokim Brijegom i južno općina Grude. I broji 10 zaselaka, možemo li ih nabrojati? Tako je, naš mjesna zajednica broji 10 zaselaka, to je Vranić, Bašće, Leknja, Draga, Milčevići, Vranjkov Brig, Pripolje, Širića Brig, Cerovidoci i Konjovac. Vi ste se danas ovdje svi lijepo okupili, svatko od vas će nas provesti kroz neki od zaselaka. Evo, možete li nam vi ispričati nešto što je specifično za Vranić? Pa dobro, Vranić, mi se volimo naš, ali to ne mora, ovo je jedna šala. Može. To smatra, govorim kako je to centar svita. Ali ona, evo, mi tu živimo, to je jedna velika mjesna zajednica gdje imamo po popisu negdje oko 1200 stanovnika, nije malo, puno zaselaka. Brojimo tu, imamo dosta crkava, grobalja, škole, mogu nazvati, evo, na broji tu, ne znam, imamo crkvu. Mi smo pripadamo župi, Poški Gradac, ali imamo tri crkve u našoj mjesnoj zajednici. To je crkva Rođenja Blažene Djevice Marije, crkva Kraljice Mira i u Cerovim Dolcima crkva Svete Barbare. Imamo također četvora groblja. To su groblje Bašći, groblje Bašća groblja, groblja Klijenak, groblja Cerovi Dolci i jedna posebno bi naglasio Sliškovića groblja, koja su za vrijeme Turske i to, tu su živjeli narod, jedan mještani od koji se zvali, prezivali Sliškovići i tu je došlo do jedne situacije, ima tu mnogih priča, uglavnom mnogi su tu pobijeni, mnogi su pobjegli, završili u Širokom i u Mostaru. Danas mi tu slavimo recimo godišnje obavezno jednu misu koja bude u početku 7. mjeseca svake godine. Okupi se najmanje 300-350 vjernika.
Evo, da se to ne bi zaboravilo. Da, uglavnom njegujete te vjerske običaje. Tako je. Onaj, to... Ja bih još ovdje mogao kao Zabroćanac pripomenuti da mi imamo dosta tu poduzetnika, odnosno gospodarstvenika. Nećemo ih sad ovdje reklamirati, to znamo da su neki, zbog nekih pravila, ali mnogi znaju kad spomenu Zabroćanac ko su ti, šta su. Imamo velike gospodarstvenike, srednje, pa i male gospodarstvenike. Svaka čast za pohvalu, onaj, dobro je da imamo. Da, čime se ljudi ovdje najčešće bave? Je li to poljoprivreda ili neka druga grana? Pa dobro, ovdje poljoprivreda ne može biti nekog većeg razmjera, nema mi takve zemlje i površine. Naravno da svi, svako bite na manje razini to radi. Evo ja konkretno gore u Konjovcu, koje ga volim isticat, to je čak jedna i planina. Ona je, zašto je planina? Zato što je oko 1000 metara nadmorske visine, a mi ovdje, naše selo i ovdje se drži negdje oko 500 do 600 metara nadmorske visine. Naravno, ovo vjerojatno ste u malo mjesta išli gdje imao specifično liko zaseoka, imao mnoga prezmena ovdje koja, evo ako je interesantno da ih spomene. Može. To je prezme Bašć, Čuk, Miličević, Leko, Vranković, Duspare, Širić, Knezovići, Sesar, evo, ne znam jesam li ikoga izostavio, ali mislim da je to mnoga prezmena u jednoj mjesečnoj zajednici da žive i to je. Pa i treba mi ovo reći, onaj, da naša mjesna zajednica iz ovog mjesta je dosta fratara, imamo časnih sestara, učitelja, nastavnika, profesora, pa i umjetnika. Evo, kasnije ćete vidjeti jednog našeg kolegu, branitelja koji radi neke stvari. Tako, evo, mislim da je puno toga pozitivnog u ovom mjestu i da se može, onaj, da se možemo podičiti, odnosno da možemo biti ono. Možete biti ponosni u svakom tako, slučaju. Tako je, na, evo. A kada bismo razgovarali o klimi na ovom području, ovo je područje na kojem tamo prestaje ta mediteranska klima i onako kontinentalno je prilično. Tako je, mi znamo, mi smo negdje na granici, onaj, to je specifično. Znači ovdje može biti u jednom momentu i velike vrućine i veliki ledovi. I nikad niko ne može onaj sa sigurnošću reći, evo, ne znam, neće biti ili će biti, jel? Uglavnom, granica je tu negdje prema Grudan, u jednoj fazi, a kad priđemo gore Karijom prema Tomislavu, Studenim Vrilima, se dešava druga prilaz klime. Ali sad, malo prije sam rekao da se mi ovdje područje od 500 metara nadmorske visine do 1000 metara, pa... Kakva su ljeta ovdje? Velike žege, velike vrućine. Naravno, klime se promijenile u nekadašnja vremena, onaj, kad smo mi bili mali i to, tu je bilo sniga, više kiše i zima i leda, ali danas toga rijetko ima i nema, onaj, to je količine kako je to nekad bilo. Evo. Je li istina da je ovo područje kojemu nedostaje izvora pitke vode? Pa možemo reći, jest. Samo, kod nas je riješen jedan drugi, onaj, imamo to umjetno jezero u Trebistovu, gdje se snabdijevamo samo vodom. Izvora ima nešto mali, sitni, nisu to neki veliki izvori. Znači, a jezero je ono, sakupljaš, prikuplja vodu u bazeni, to koristimo. Općina je pokrivena dosta dobro sa vodom. Evo mi konkretno ovdje ima cijela mjesna zajednica, eto, samo Cerovi Doci još nisu riješili to. I ovako uopćeno da prokomentiramo, kako biste vi opisali život u vašem selu? Pa naše selo se nalazi na jednom putu, recimo Mostar, Posušje, Livno ili Mostar, Posušje, Imotski. Mi smo na dosta dobrom mjestu. Na neku ruku raskrižju, kad volimo reći more na je tu pred vratima pola sata, ili Blidnje, ili Međugorje, ili Kupres. Tako da smo mi, po mojoj procjeni, na fenomenalnom mjestu i na fenomenalnoj lokaciji. Ono, kad govorimo kako ljudi žive, ja mislim da mi dosta dobro živimo. Sad pojedinačno ne možemo ulaziti u to. Onaj. Mnogi su ljudi otišli nekad vani u Njemačku, u Švicarsku, pa su stvorili preduvjet, a danas imamo ovdje i priliku da naši poduzetnici zapošljavaju ljude, da radimo.
Ja mislim da je to dosta dobro. Da, vi ste i na početku istaknuli, ako se ne varam, da ovo mjesto broji oko 1200 stanovnika, što je zaista velika brojka. Tako je, to je znači službeno i po popisu. E sad je li to nikoji broj, ne znam, otišao sad na more, odnosno u Hrvatsku malo raditi, je li otišao do Zagreba, ali to je broj dobar. Evo, mi i mlade obitelji imamo, znači, ovdje u selu koji ne odlaze, vrlo rijetko odlaze sad u grad, recimo, posjećuje da žive, svi ostaju. Evo, ova škola ovdje sada ima oko 70 učenika, naravno, nekad davno je bilo puno više. I ova škola je rađena negdje krajem 60. 68. 9. Ja sam išao u nju osnovnu školu kada je bilo po 3 odjeljenja. Evo. Možemo li samo reći naziv ove škole za gledatelje? Osnovna škola Vranić. Vidimo ovdje i dosta djece koji se igraju, raduje ova brojka djece. Tako je, tako je. Ovdje dolaze, znači, posle 5. razreda djeca iz Graca, iz osnovne škole Grazac. Imamo područnu školu dolu Brućancu, kasnije ćemo to, neko će o tom nešto reći. Ali... I kako biste vi opisali mještane ovog sela? Pa ja bi to vrlo pozitivno, da su to ljudi radišni, dobri ljudi, komunikativni. Ja nemam, evo, niski, konkretno nemam primjedbe, nijedne nema, niski nikakav problem, ja bi se pohvalio to. A je li se ljudi još uvijek druže i njeguju tradiciju, onako ispijaju kave, susjedi se druže ili je to nekako otišlo u zaborav? Pa ne, mi redovno imamo tu kave, druženje, posebno posle svete mise nedeljom, imamo mi dobro, dosta. Sad pojedinac, svaki će se naravno naći, ali to ne treba ocjenjivati cjelinu po jednom čovjeku, dvojici, ali ja za svaku pohvalu sebi cijenio. I još da istaknemo da selo pripada župi Posuški Gradac, čiji je zaštitnik Sveti Franjo Asiški. Tako je, mi pripadamo župi Sveti Franjo Asiški, župi Gradac. Imao te filijale, kako sam već nabraja, crkva na Kosi, crkva Rođenja Blažene Device Marije, znači crkva Kraljice Mira i crkva u Crvenim Dolcima Svete Barbare. A ta crkva Svete Barbare je dobila jer ovdje rudnici boksita i ruda je se vadila i rudari, pa je povezana malo stojin, jel? Da. Tako je to. A ljudi, osim što su s ovog područja išli u Njemačku i Austriju, išli su i u Ameriku, u Kanadu. Imali nekih ljudi možda koji su se vratili u svoje selo? Pa ovo iz Njemačke i ovdje ima pojedinaca. Sad ti iz Amerike, iz Australije, evo ja konkretno baš i ne znam da je se neko vratio. Naravno, mi sad možemo tu konačno dodati da je ovo selo imalo i velike žrtve, posebno u Drugom svjetskom ratu i posle. 105 muškaraca je ubijeno što u ratu, Drugom svjetskom ratu, što posle rata. Znači, taj komunistički, partizansko-komunistički režim je, a to sve maho mladići od 18 do 30, 35, 40 godina, rijetko ko stariji. Također, isto spomenuti iz Domovinskog rata, ova mjesna zajednica je dala, oni 8 poginuli, odnosno izgubili smo 8 mladića, od tih 8 jednoga još traži se posmrtni ostaci. Evo. Da. To su kolege sve, malo naše susjedi, evo, prijatelji. Tako da ovo selo je prošlo svega, ali i dalje mislim da je najljepše mjesto na svijetu što se mene tiče, a mnogi će vam to reći. Vi niste nikada išli iz svog sela? Ne, nikad mogu otići samo za vikend ili eventualno neki dan, ali nikad nije mi padalo na pamet. Ja, evo, to sam spominjao i nekim, ja imam 5 djece, imam 10 unučad, volim to istaći, stojim se ponosim, stojim se dičim. To je vrlo lijepo čuti. A koliko je ljudima na ovom prostoru, evo konkretno vama, važna obitelj i koliko vam je važno njegovati prijateljstvo? Meni je puno, mnogo važno. Ja volim uvijek pozitivne stvari. Osoba sam koji volim izbjegavati negativne stvari. Naravno da uvijek ima i negativne, da ima i loših stvari, nije sve sjajno bavljeno. Ali to trebamo izbjegavati maksimalno koliko se može. Jer kad pozitivno živi, pozitivno razmišljamo, bit će nam puno bolje. Evo, na ovom samo malom mjestu Vranjic koji broji možda negdje oko 24-5 kuća, nas četvorca imamo po 5 djece. Jesu li vam djeca ovdje, je li studiraju ili su otišli negdje van? Imam djece u Zagrebu, imam Njemačko, imam Ugrdan, imam Udali se, imam ovdje. A ovi koji su otišli, je li se vole vratiti u svoje selo? Apsolutno, oni čekaju svaku priliku,
da se vrate. Ima nove u Zagrebu, što je ćerka i zeti, ona ima 4 djece. Kad godišnje zagovore na moru, oni govore, majko, možeš ti to da mi idemo kod dida u Hercegovinu. Da. Hercegovina ima stvarno nešto posebno. Taj kamen hercegovački. Pa mi imamo taj neki dispet i onaj, imamo, malo smo mi, kako bi rekao. Kažu da su Hercegovici tvrd narod. Tvrd, da. Ali isto tako i dobar narod. Mi smo spremni uvijek onaj, prije čovjeku pomoć mu. Ne pa da mi napomne da razmišljam u tom smislu, ne znam ko je, šta je, odakle. Spreman sam uvijek, odnosno većina nas je uvijek spremna pomoć, je li čovjek u potrebi. I uvijek treba pomagat i raditi dobro. Kad radiš dobro, možeš očekivati dobro, ako radiš loše, loše se i piše. Da, Hercegovci su vrlo posebni, evo, komentirali smo sada, tvrd narod, ali specifičan i po svojoj vjeri. Ne postoji bez veze izreka, nije se gospa džaba ukazala u Hercegovini. Tako je, ona, ja, nema tog na svijetu, ne postoji ništa da je promijenio vjeru, narav i nacionalnost. Sve drugo mi možemo razgovarati i dogovarati, to ne ja cijene. To je nulta stopa tolerancije u svakom smislu i da bi moglo doći do ikakve promjene. Ona, da mi kaže neko da nisi Hrvat ili da nisi rimokatolik, volim reći to ispred, mi uvijek skraćamo kako smo katolici, ali mi smo u pravilu rimokatolici. Zbog to govorim iz razloga, jer pokojni ste blaženi Alojzije Stepinac je praktično i glavu onaj izgubio zbog takvih stvari, što je bio vjeran Rimu, papi i tu ostaje da je rimokatolik. To volim napomenuti. Onaj, kad raspravljamo negdje, volim ja priče te i razgovore, ali sam tu ono krut maksimalno. Krut, nema puno komentara. Nema puno komentara i nema popusta tu, evo. Recite mi, Mladene, ima li još nešto specifično za Vranić što nismo spomenuli? Pa nema mi tu ništa. Mi, jednostavno, kod nas je živimo, jednostavno radimo, ono, pozitiva je tu. Nema mi nešto specijalno, nešto posebno. Kažem ti, dobro je to sve. Da. Očekuje nas još mnogo sugovornika. Hoćete li vi, ovako za naše gledatelje, reći što nas još očekuje u današnjoj emisiji? Pa evo, proćemo, kako se dogovorili, sad ćemo doći do Bašća Grobalja, pa tamo do crkava, do crkva i škola. Naravno, kako budemo išli, dalje pratit će i drugi sugovornici koji će nešto drugo reći i bolje, imaju više informacija i svega. Evo, ja sam ukratko ovo što sam imao, pa ćemo sad krenuti možda prema Bašća Groblja. Može, idemo dalje. Evo. Nalazimo se na Bašića groblju, pridružio nam se i predsjednik mjesne zajednice, Mladen Ćuk. Mladene, dobrodošli u program Pro Televizije. Dobar dan, pozdrav vama i vašoj Pro TV i vašim gledateljima. Evo, vi ćete nas skupa sa drugim Mladenom provesti malo ovdje. Kome ćemo prvo dati riječ? Može, gospodin. Evo, par riječi o Bašića groblju. Evo, opet, što je mene zapala riječ, a bolje znamo imenjak Mladen, evo, nalazimo se na Bašća groblju koje pripada mjesnoj zajednici Broćanac i ovdje ima naših ukopnika 72 sa novim grobnicama. Evo, to je ukratko rečeno u vezi toga to. Po čemu je ovo groblje specifično? Pa evo, možemo reći, možda sad najljepša kapela i mrtvara ovdje koja je urađena, koju može vidjeti, možda jedna od najljepših u BiH i ako ne i šire. Onaj, ništa posebno, imamo ovdje jedno stari, jedan grob koji je prepoznatljiv, koji je uvijek bila priča da je to od nekog fratra, ali međutim nije, mislim da su to od nekog fratra roditelji. A ta obitelj je završila negdje u Poljskoj, koliko ja imam informacije,
čak su neke prije možda 10 godina došli ovdje, ne znamo i nemaju nikakvih korijenova da ovdje trenutno žive. Pozdrav evo majstorima ovdje koji rade. Pozdrav majstorima. Rade, renoviraju ovdje grobnice. Tako, evo mislim da možete priloženo vidjeti da je ovo groblje dobro uređeno, urađeno i danas se održava. Evo moram ovom prilikom spomenuti koji je održavao do sad Ante Bašić, doktor. Tako je. I on već dugi niz to radio, naravno čovjek je i ugodne, evo sad smo drugog čovjeka našli za održavati. Tako da... A spomenuli ste da je i ova kapelica, jel? Mrtvačnica, što je? Kapela i mrtvačnica, zajedno. To je bilo ovdje jedan stari objekat, mi volimo reći, možda bio jedan najlošijem stanju. Tako je danas najbolje. To je financirao naš susjed tu, Miljenko Bašić. Tako je. Onaj, to je sva njegova investicija bila za to. Naravno, mi poslije mještani, odnosno ukopnici smo ovaj zid i ovo održavanje i tako. Mada je on uvijek pri ruci kako se radi investicija. Evo, prije godinu, dvije dana smo radili ovaj asfalt, put. Evo, što sam priuzeo riječ, što je Mladen rekao i što je pomogao u izgradnji kapele i pomogao je dosta što smo mi u financiranju asfalta, što smo nanovo radili, to je bilo sve razrušeno. I tu su pogotovo i mještani svi mi pomogli, a tako i zahvaljujući njemu da smo to sve u sklopu završili i vidite sam kako je to uređeno i kako se to održava i kako je to sve prikladno prema jednom što je bilo staro groblje, tako sad je napravljeno da bude biti kao novo. I sve od kamena. Evo, još pripremio nešto, evo imamo jednu kosturnicu, ovdje je bilo grobova samaca za koje se nije znalo porijeklo, odnosno kom pripadaju, pa smo napravili onaj, zajednica napravila tu jednu grobnicu, kosturnica, ne znam, bilo je preko 150 posmrtnih ostataka od kostiju, tu je završeno. Evo možete vidjeti tu ispriloženo i sad, znači ti koji nemaju svog nikoga, ali donese se svijeća, cvijeće zapali se, pomoli se za njih, sve znači da i oni nisu izostavljeni u ovom slučaju. Naravno mi smo ovdje proširili, poslije ste vidjeti tu, poslije toga proširili groblje zbog potrebe, jer dosta mlade obitelji, evo kao što je imenjak i taki, pa smo radili doli nove grobnice, imao mi dosta prostora, može onaj. Ljudi više ne iđu, ne znam iz kojeg razloga zašto bi išao posušije ili neka gradska groblja kad imaš u svom mjestu. A iz priloženja vidite da je ovo odlično. Da, ja bih htjela prošetati do onog specifičnog groba da i to vidimo. Može. Evo kajem ti ovdje uvijek se pričao, meni bare je bilo kad je to neki fratar, međutim poslije informacije od ljudi, to su roditelji od tog frata. Ja isto iskreno ne znam puno, samo eto kažem ti malo pre se pripomenio kako je iz Poljske neko od tih članova obitelji dolazio i oni su ga sami na kapi kad su došli po slikam prepoznali. Ja nisam znao ništa reći, oni su spominjali, znaš išta, ja vas mogu odvesti u groblja, ali ne znam, ali oni su poznali, imaju neke slike i evo. Poznam se grob po slikama. Ja, da, tako. Vrlo je specifično i ovaj križ je vrlo specifičan. Da. Vidimo da se već i hrđa uhvatila. Da, to je. Pa evo, vidit ćemo, konačno možda je ovo trebalo bi malo i restaurirati ili kako se kaže popraviti. Pa. A možete ovdje vidjeti sad, zbog potrebe, znači, ovo je pokazatelj da nas ostaje u selu, da ne idemo. Proširuje se. Groblja za neki 28 ili 30 grobnica. Da, to je baš pravi pokazatelj da ljudi ovdje ostaju ljudi zapravo. Ljudi ostaju da žele ostati, da ne planiraju. Ić, evo, to je malo i planski rađeno, evo malo bolje, ali evo, sad da se malo tereni ulegnu, tu će doći do uređenja, da se uredi ovaj plan, dok se završi ove još dvije, pa evo, bit će to mnogo ljepše, mnogo bolje. Da. I sad da upitam jednog i drugog Mladena, što nas dalje očekuje, gdje ćemo sada ići? Evo idemo gore prema starom Sliškovića groblju gdje ćemo vidjeti i postaje koje su napravljene i tako i stare grobove i kapelicu i vidjet ćemo kako to sve izgleda. Može, idemo.
Došli smo na Sliškovića groblje u Bračancu. Evo, što je specifično za ovo groblje? Koji će prvi? Evo, mogu ja. Evo, za ovo groblje specifičnost što se nekada davno ovdje pod navodnama nalazilo selo i tu su živjeli Sliškovići, kao što je moj imenjak rekao, za vrijeme Turaka nije dosta pobijeno i ovdje su zakopani i to je bilo u biti staro groblje koje je prije bilo to sve, prije oko groblja bio suhozid i za vrijeme, što piše ovdje Leonarda Kaća, obnovljenje, napravili su zid i kapelicu i koje se ovdje u prva nedjelja u 7. mjesecu bude misa i tu se mi skupimo i posle mise bude tu par nas koji napravimo feštu i tako to. Da, i nije baš lagan put do ovdje. Pa nije lagan put, dosta ga mi puta obnavljamo tokom kad će biti eto, ta godišnjica mise tu i svega toga. Trudimo se održati put tako da mještani mogu doći sa malim autima. Gledamo da bude broj mještana i svega da što bude više ljudi na misi. Možemo ovdje pročitati ovu zanimljivu posvetu. Koljevku Sliškovića, Svetište Bašića i Čuka. Što piše ovdje? Zbratimljeni. Obnoviše Bašići iz Bračanca, Sliškovići iz Mokrog i Trna za fra Leonarda Hrkaća. Pa evo malo detaljnije, tko je zapravo bio fra Leonard Hrkać? Evo to može mi njako da. Mladene. Sada fra Leonard Hrkać je bio župnik na Gracu, a vidi se tu iz natpisa kako su mještani Bašića u Bračanca i ostali, evo sad možda je tu samo Čuci, Bašići i ostali, u suradnji sa Sliškovićima koji su odselili, odnosno bolje rečeno pobjegli u ta vremena, Mokro, Trn, naravno i u Mostar, tu se možda i ne spominje, na razna mjesta. Te godine je to obnovljeno, evo, kako je mladen i rekao kako svake godine imamo misu. I naravno, ovdje treba ispomenuti još kako je, pogotovo u neka stara vremena, se svake nedjelje obavezno, pa i češće izlazilo iz sela žene, djeca i ostali, ona i molitva i zavit se pravio. A evo i danas manje. Pa sad neki kažu da su neka čudesa tu, nešto se desilo tako, jer dosta nije, evo ima i stada tu, mole na kolonima, obilaze grobove i tako da evo, i tu ste vidjeli kad smo išli ozdal, postaje koje smo napravili, koja je moja pokojna majka, koja je evo cijelog života govorila, želja mi je napraviti križne postaje, gore do Sliškovića groblja, ali eto, kako je 2016. godine preminula, e onda smo mi obiteljski da nju tu čast ispunimo, počeli smo s projektom da to završimo i najveći koji je njoj pomogao u tome svemu koji je sa njom bio je Dragan Ćuk Lajzo, koji je sa njom najviše volio da se to ispuni. E tako smo ja i on pomalo krenuli u taj projekat. I dosta se tu prijatelja, rodbine, komšija, svi se javili, željeli bi sudjelovati financijski i kako god bilo i tako da smo uspjeli nekih prije 4 godine završiti taj projekat i tu su postaje, tako kako je u nas dole u Kraljice Mira, put križa bude petkom, evo mi nedjeljom se skupimo iz sela, nas par i održimo na put križa, izmolimo ovdje, tako skupimo se, prošetamo i tako. Ovo je stvarno lijepa priča. Možemo samo na trenutak prokomentirati ove križeve i ove grobove. Iz koje je to godine? Zna li netko tu informaciju? Evo, pa ne znam, niko od nas to. To znači iz tog vremena, tada kad su živjeli Sliškovići ovdje, to su njihove grobove, ovo su križevi obnovljeni. Znači, ali grobovi su kao grobovi, to je... Tu su križevi čisto da se zna da je grob tu i to su napravljeni nedavno, ja vidite samo da je to od obične iverce drveta i da se zna, ali ovo nekada, ovo bi nekada trebalo sve obnoviti i označiti pravilno grobove i sve, ali evo nadamo se i tome da ćemo to uspjeti napraviti. Da. Eto, jesmo li istaknuli sve specifičnosti ili biste vi još nešto dodali? Ma jesmo, ne ja tu šta dodat, evo vidite iz priloženog svega. I te stajališta i ova groblja sad bi se mogli uputiti prema crkvi na Kosi, kod crkve Rođenja Blažene Djevice Marije. Može, idemo kod crkve.
Mladene, nalazimo se ispred crkve rođenja Blažene Djevice Marije na Bašćima, jel? Selo Bašći, eto, sastavni dio Brućanca, ali Bašći, a mi znamo reći ovdje na Kosi. To se tako kaže, kao ovaj dio prostor je tako onaj. Ali crkva se zove glavno crkva rođenja Blažene Djevice Marije. Uh-huh. Imamo li nešto posebno istaknuti za ovu crkvu? Pa nema, ovo su crkva koja je rađena ono 90. onaj, krajem 80. odnosno početak 90. kao i crkva u Brućancu dole. I to su filijala, ovo je filijala, znači župe Gradac i pripada znači ovom selu zaseoku, odnosno zaseoku Bašći, Ćuci, Vranić, dio Leka. To je to što se može reći. Vidimo da je jako lijepo i uređeno oko crkve, uredno i pokošeno. Da, imamo mi osobu ovdje, onaj Ana Bašić, ona koja održava crkvu i unutra i evo i vani. Vidite iz priloženog da je to sve uredno, čisto. Svake nedjelje ovdje misa. Naravno, ako ima i potrebe neki drugi dan i kad su godišnjice, ali nedjeljom je misa redovno svake nedjelje u 9:30. Uh-huh. Za potrebe vjernika, odnosno župljana naši. Da, ovo je dakle druga crkva od tri, jeli, pa, u Brućancu. Da, ovo, pa evo, sad možemo reći ili prva ili ovo je glavna filijala. Imaćemo mi još u Brućancu jednu i Cerovin Docin. Uh-huh. A župna crkva je na Gracu. E sad, od tri filijale jedna je ova, evo. Sad bila prva, ali... Da, bila prva ili druga, ja, sve jedno je. Sve jedno, ja, nije uopće... To je to. I gdje sada idemo, što nas čeka? Pa sad bih ja predložio da krenemo prema Lekanu, ovdje je ovaj ekip, pa ćemo prema crkvi u donjem dijelu Brućanca, dole kod crkve Kraljice Mira. Može. Pored crkve nalazi se i zavjetna kapela obitelji Leko Mađarević. Ovo, Mladene, nekoliko riječi. Pa evo, vidite tu iz priloženo, to je podigla obitelj Mađarević. Odnosno, obitelj Leko, koja se zove Kućo Mađarović, to je negdje sad na lokaciji između Bašića i Lekine Drage. Znači, možemo sad reći, vidimo, ovdje priloženo, ovdje gore, Lekina Draga, gdje žive Leke Miličevići, jedna obitelj Bašić, Sabljo, Soldo, i kreće se prema selu Miličević. Nema ništa posebno, posebno tu spomenuti. Mogli bi krenuti prema crkvi, onaj, kako smo malo prerekli, onaj Donjem Brućancu. Može. Mladene, došli smo do crkve Kraljice Mira. Tako je. Evo, došli smo do toga, pa ćemo sad krenuti ovdje na domaćin.
Možemo. Ante Vranjković Šimija, pa ćete vi onaj čuti od njega koju riječ. Može. Samo još par informacija, gdje je točno smještena ova crkva? Ova crkva je smještena, znači, kako mi, ono, lokacija je Tavušća Gomela, ali se zove crkva Kraljica Mira. Ovdje nas spremno čeka naš treći sugovornik, Ante Vranjković Šimija iz Pripolja, točnije Vrćanac. Evo ga, Ante, dobro nam došli u program Prve televizije. Kako ste za početak? Hvala, dobro. Evo, vi ćete također imati par riječi za našu televiziju, pa možete evo krenuti od crkve Kraljice Mira. Da, izgradnja same crkve Kraljice Mira je početa krajem 80. i početak 90. godina, je izgradnja trajala jedno određeno vrijeme i još uvijek imamo rađe oko nje i hvala Bogu da nas ima ovdje i da moramo raditi. Možemo malo i prošetati oko crkve. A sama ideja je odavno bila da se izgradi crkva filijalna na ovom dijelu ovamo, ali to su bile duge priče i dogovori i sve nešto, ali hvala Bogu krajem 80. promjenom i padom Jugoslavije to je nekako sve južnije došlo i zgodnije odrađeno. Lokalitet sam, to je Tavušća Gomela, to je bilo u privatnom vlasništvu gdje je obitelj Tavušić donirala kompletno sve ovo na ovom dijelu za izgradnju crkve. I ovim putom im zahvaljujem i pokoj vični darujem gospodine jer su napravili pravu stvar. Do tada je se evo ovako voda na polju, išlo se pješke za gradac. Svake nedjelje dica na vjeronauk non stop su preko polja išli da bi došli tamo. I tada kad je napravljena ova crkva, čak i kad je se potres oštetio školu, ovdje je se išlo u školu jer ima prostorija dosta, to je neko pametan projektira i radio da onaj imamo jednu prostoriju koja nam služi i za sastanke mjesnih odbora i ovako uvijek su nam na usluzi fratri župnici koji su god bili tu. A rađe oko crkve još uvijek ima i uvijek moramo obnavljati i raditi i hvala Bogu da nas ima puna crkva svake nedjelje. Imamo posjeta sa strane, dođu ljudi na misu i tako, ali ovi stari što su nam ostavili, ne smijemo stati na tomu i svaka im čast kad su bili toliko razboriti da su povedali što ovo ipak u stestu magistralu koje je vrijedno, ali je i crkva lipa. Evo mi ćemo malo prošetati ovdje naprijed. Lijep je pogled, na što točno imamo pogled na vodu. Možete li nam vi konkretnije reći o čemu je riječ? Ovo voda dođe iza velikih kiša. Jer raketno je iznad nas gore i kad se gori velike bujice stvore, onda vrila ovdje prorade kod sabljenih kuća i onda se polje nalije. A to je par dana, ponori svoje urade i voda ode dalje. Ante, kada god kolegica Ivana i ja radimo serijal Šetnja kroz selo, stvarno nas zanima kako ljudi ovdje žive, kakvi su mještani. Pa evo, za vas, kakav je život u Brčancu i kakvi su mještani iz Brčanca? Pazite, osobno, ja imam iskustvo, imam dva sina koji nikud nisu tili ići odavde, imaju posao, tu rade se, oženio se jedan, oženit će se drugi. Hvala Bogu. Dosta ima njihovih kolega koji rade ovdje i ostaju ovdje. Ima kolega koji su otišli u Njemačku, oženili se, ovdje kuće napravili, sad se planiraju vratiti vam. Vrlo lijepo. To je jedan mali broj, ali je broj koji vridi spomenuti. Jeste li vi ikada išli iz svog sela? Ne. Nisam išao od 81. kad sam gimnaziju završio. Stvar, to je već nešto drugo, nisam imao putovnicu. Kad je došao rat, ostao sam vamo, odradio ono što je
tražilo od mene hrvatski narod, jer za hrvatski narod sve. I tako da nikad povirio nisam preko granice. Nekad zbog nisam imao dokumenta, ali kasnije ne bi otišao da vide moja dica da ja odo vani. E, neću. Ima zemlje, uraćem. Znači, ne postoji taj razlog zbog kojega biste vi otišli iz Bročanca? Ne, ne. Zna sam jačinu i moć Jugoslavenske narodne armije. Kamioni nisu istrali ovdje, neće niko. Ovakve priče su zaista lijepe. Kada šetamo po selima, najčešće su to sela po Hercegovini, najveći je problem iseljavanje, to se nekako proteže iz epizode u epizodu, ali ono što je pohvalno za Bročanac je da broji toliko stanovnika. Evo, svi naši sugovornici su cijeli život ovdje i još nisu otišli i ne planiraju. Ne, pazite, kogod odemo, ti si novi, ali ovdje si svoj na svom. Imaćemo priliku vidjeti ovu školu i ona ima vrlo, vrlo simbolično nešto u sebi ovog našeg čovjeka ovdje što živi. Vrlo simbolična škola. Naši momci 89. pa onda vamo, oni se nisu žalili. To je gro veliki otišao u hrvatsku vojsku. Gro veliki izginio. Sve, ali gdje god otiša, ponovo se vratio ovdje. I zapamtite, i sad 13 momaka naši, baš iz moje ulice, je bilo otišlo u Njemačku i oni se pomalo vraćaju tu. Što je vrlo zahvalno. Imamo dice, žene se momci. Imamo dice, naša škola, lani je kod nas, evo ovdje što gravitira tu u školi, priklani, rođeno 15 djece. Znači, jedan razredić, normalan, ćemo imati onaj za par godina tu u školu. I kud ići ovdje? Imaju firme ovdje, radi se, svi imaju posla. Jutri u kući nema nigdje nikoga, ni u koga. Sve otišlo rad, što je vrlo pohvalno. I evo sad kakve su mi plaće, o tom potom nek se bore. A vlada li u vašem selu zajedništvo? To je malo nezgodno pitanje, ima uvijek tu pojedinaca, ali ovako uopćeno. Pazite, ja u svom primjeru mogu reći, jer ima pol godine sam ima takvih problemčića da mi je tribalo krv roditelju, materi, ovo. Znate koliko je tribalo da mi se javi? 2 minuta. Sami su išli u Mostar davat krv bez išta, bez najave neke, jer stvarno smo ekipa kad zatreba. A kad svako ode svojim poslom, onda je to nešto, znači, otiša je nešto smicat da bude nam opet lipo, svizinka se iskupi. Sastajemo se i pijemo kave i sve. Ne treba gledat u jednoga čovjeka, treba gledat malo. I treba kompromisa, i treba svega. A što će nam crkva ako nećemo imati kompromis i pogledati u bližnjega i tako. Prokomentirali smo malo prije i s Marinkom da je vjera naroda na ovom području doista jaka. Jeste. Jeste. To ni meni malo smeta kako kažu tradicija, znaš. Ne. Evo, našega čovjeka je žurina, naježi se samo kad ugleda križ i grb. Drugo čovjeku ne treba ništa na ovom terenu. Mi to nismo imali. Imali smo i završavali smo u zatvori. Ni ja prvi i izgonjen iz škole i sve to. Ali ne mere se to istrati s čovjeka. Ne mereš ti grb i križ istrati iz našega čovjeka, to ti je džabe. Hercegovački čovjek ima poseban dišpet. Mi smo opaki. Ali srca su velika. Mi ćemo za čas planit, spalit sve, ali doćemo i gasiti. Kamen nije odgojio hercegovačkog čovjeka. Tu su majstori od kamena. Ali vrlo je teško. Danas je to cijenjen posao. Majstor od kamena. Ali sve manje
ima momaka koji se upuštaju u to, ali ima zanata i zanatlija. Hvala Bogu, evo, ima se razumijevanja i u strukovnoj školi u Posušju, gdje je ravnatelj baš naš odavde, profesor. Gdje popunjaju te deficitarne kapacitete radnih sposobnosti momaka, i što je vrlo lipo. Od kuhara, od ovoga, od onoga, kamenog klesara, pa od 20 nek izađu tri majstra, ostali nek argetuju. U zadnje vrijeme nekako je sve manje i obrta i takvih zanata. Je li to slučaj ovdje? Pa vidite, kod nas baš ti obrti nikad nisu bili ono in. Tu imaju grupe ljudi, građevinara koji vode svoje ekipe i rade dosta, a i kamenu klesara isto, ali nema ono obrtnički onaj, na primjer ko što Bosna ima, oni kuje tepsi, oni opanke, oni ovako, oni onako, toga nema. Ali svi ljudi se snašli i rade. Dobro je. To je vrlo pohvalno čuti. Da. Što nas očekuje sada? Koja je naša sljedeća lokacija? Ja bih samo zamolio vašu snimateljicu da snimi onu ploču, da ja o povijesti ove gomile ne bi priča. Ploča će sve reći. To je grobište, jedno puno kostiju, i kad je crkva ovdje rađena, pokojni fra Ljubo Čutura, na njegovu ideju i normalno uz pomoć ljudi, napravili su ovu gomilu, digli je lipo i sazidali. I ovdje se dođe i moli se Bogu i pokor. Ma, velika je stvar. Ovdje možete u svako vrijeme vidjeti da neko oda i moli. Ljudi imaju svoje tegobe, dolaze ovdje. Da, i mi prvo što smo zamijetili kada smo došli ispred crkve, upravo je ova gomila. Da. Pa da, tu piše na njoj da je tu gradina bila, stari grad jedan, no da su stanovali u velikom vrtu i to, ali snimite pa ćete vidjeti, bolje pročitati nego da ja o tom pričam, jer nisam baš puno upućen u... No, evo, možemo mi i pročitati. Da. Što piše? Piše: ova prapovijesna grobna gomila spada među najstarije kulturne spomenike u našemu kraju. Ispod gomile nalaze se grobovi pradavnoga pučanstva koje je živjelo u gradinskom naselju i u naselju što se nalazilo na velikom vrtlu kraj grada. Samo da ja priđem još malo naprijed da vidim pročitati. Mnogo stoljeća poslije, u površinski sloj gomile ukopane su naši sunarodnjaci Hrvati, u njihovu čast podižemo ovu spomen ploču. Broćanac, studenoga 1994. godine, crkveni odbor i fra Ljubo Čutura župnik. Imamo li još nešto specifično reći za područje oko crkve? Mogli bi puno još toga pričati, ali nek to onaj bude na ovom, pa ćemo drugi puta jednom još neke znamenitosti što ne padaju sad na pamet. Naravno, nas čeka i još mnogo sugovornika. Da, sad ćemo najprije do škole tamo, imamo tamo onaj... Jer stvarno je, naša škola je napravljena, malo prije sam spomenuo da su dica išla ovdje u školu zato što je potres to sredio, napravio šta je. E onda je jedan američki vojnik, što ću vam reći tamo na licu mista, u svojoj oporuci, kad je pošao za Irak na ratište, ostavio svoje obitelji da se napravi u rodnom mjestu njegova oca nešto što će na nj posjećati. Može, idemo kod škole. Može. Thank you.
Došli smo do područne škole u Bračancu, naime riječ je o područnoj školi Jerko Džerizovko. Pa tko je bio Jerko? Jerko je bio jedan od sinova našeg Zovke, odavde što je odselio u Ameriku. I kad je stasa za vojnika, otišao je u američku vojsku. I prilikom polaska na jedno od ratišta, on je svojim roditeljima reka, ako slučajno izgubi život, da se u rodnom mjestu njegova oca nešto napravi što će posjećat na njega. I ovom prilikom pokoj mu duši i hvala mu njegovoj obitelji što su proveli ono što je on zamislio. Ali bio je stvarno momak. Upoznao sam ga jedne prilike ovdje kad je dolazio. To je bio pravi momak, Hercegovac, krupan, jak. I tako, izgubio je život u Iraku na jedan grozan način, ali ostalo je njegovoj materi Danici. Ovim putem joj se zahvaljujem što je provela to njegovo. Ostalo je ova škola, više ništa, i njegov grob, da ga se mogu sjećati. Hvala im za to. Ostala je vrlo lijepa uspomena. Evo i ja da kažem, pokoj vječni, daruj mu Gospodine. Zaslužio. Imamo li još nešto za ovu školu što je vrlo zanimljivo? Škola, isto je ovaj plac, isto su dali ljudi, jer to je bilo privatno. Dali su ljudi, tu je bila napravljena jedna škola koju je potres dobro demolira u neko vrijeme. I kašnije kad je se pojavila ova donacija od pokojnog Jerke, onda je ona uklonjena, a napravljena škola ovo okolo. Naši gradonačelnici Bago i Begić, eto sad je Begić, prije bio Bago, ovo su stvarno okoliš, Igor igralište iznad škole, stvarno onaj pomogli i da se napravi. I tu sad dica ima i dosta, dice nikad nije dosta, ali onaj ova škola podiže se broj učenika, što je najvažnije, da ja sad ne bi brojeve pa ću poriješiti, ali onaj imaju vrlo lipo sve napravljeno i ovo je vrlo velik potez pokoj Zovaka, obitelj Zovko, da ovoj dici našoj, ovo je sad naredni 100 godina što je Austrija pravila u nas, Isa siđe u školu, a ja mislim da i ova će doživjeti to i 100 godina. A ovo igralište i ovo stvarno je lipo napravljeno od strane općine i hvala im za to. A ima li na ovom području dovoljno prosvjetnih radnika ili dolaze od nekud sa strane? Pa to, sve to posušje, nema tu onaj, neko iz daleka da dolazi, naše su učiteljice, vjeroučitelji su tu, naši fratar, redovito i tako, dobro je. Da, vrlo lijepa škola. Da, vrlo lijepa škola i ponovo hvala obitelji Zovka. A mi idemo na našu iduću lokaciju, koja bi to bila? Jedino da odemo, da snimite i vidite naša groblja, tu Kljenak. To je jedno od 4 groblja, jer još jedno imamo u Cerovim Dovcima gore. Pa moramo sad do pred groblje i samo jedan snimak da napravite, eto, samo da vidite da je tabla Kljenak i da postoji i to groblje. Može. Stigli smo na groblje Kljenak. Da, groblje Kljenak, jedno dosta staro groblje što se vidi po ovoj glavici tu. Prije je bilo to suženo dobro, samo glavica je bila i tu je se kopali sve s vremenom i proširenjem. Onaj stanovništva to se proširivalo i sad se ima u planu proširiti, ali to o tom potom. Ovdje gravitiraju ukopnici Lekina Draga, znači Sablja, Solde, Miličevići,
Vranjci, da ih zovnem tako, Širići, Knezovići. I vidi se po samim novim grobnicama da stanovništvo raste, da se obitelji stvaraju, jer većinom ko ima dimnjak, ima i grobnicu. Imamo ovdje dosta naših momaka koji su poginuli u Domovinskom ratu. Njih 5, 6. Ne mogu da idemo sad tamo pa da gledamo, ali pokojim duši. To je vrlo jedna tema, malo poširoka, malo po sve. Gospodin Bašić, kolega mi, on je o tomu možda malo više priča, ali u nas ovdje nije puška upaljena, a ratišta nema, da nisu momci ginuli. Ovdje posušje, da ne kompletno posušje, a i odavde momci su bili stvarno prva liga. Da, to su zaista teške priče, ali jesmo, mi smo prokomentirali da s Mladenom te neke situacije. Da. A, šta ćeš? Treba nastaviti živit, groblja proširivat, kuće radit. To je čovjeku dok je živ, tako. Mi ćemo dalje nastaviti naše mini putovanje. Da. Što nas čeka? Sad idemo u Širića, Brig i Knezovića, pa će nas gore dočekat Zvonko Širić, otac od Ane naše Širića, i Branko Knezović Pečo. Oni su sad domaćini. Eto ga, idemo kod naših novih domaćina. Gledatelji, stigli smo na Širića Brig. Ovdje su nas dočekali Zvonko Širić i Vlado Knezović. Dobro nam došli u program Pro televizije. Evo, hvala lijepo. Kojem ću prvo dati riječ? Širići su stari, oni su domicilni, mi smo došli ovdje prema tome njemu. Aha, eto ga, Zvonko, imate riječ. Da. Možete li nam predstaviti ovaj dio Brčanca, točnije Širića Brig? Ovo mjesto se zove Širića Brig, a možda jednom najstariji naseljeni mjesto u Brčancu. Jedno od nas je stariji tamo Miličević i Leke, oni su prije došli. A ovo je od starina, od vrijeme Turaka su tu, pa ima nas svugdje se danas prosulo od Žepča do Slavonije, Zagreba, svugdje nas ima. I tako, najmanje nas ima sad u ovoj trenutu Širića Brigu. Mm-hmm.
Dok smo još na prvom pitanju, onda ćemo, Vlado, malo i vas, da nam vi odgovorite nešto, evo, za Širića Brig. Najprije pozdrav cijelom gledateljstvu Pro TV, ako sam dobro rekao. Dobro se. Ponekad vas pratim sad ovdje. Pa ovako, mi kad smo bili treći, četvrti osnovne, ovdje je bilo preko 40 obitelji. Sad je stalno nastanjena ostala samo jedna. Nas nekoliko smo obnovili svoje stare roditeljske kuće i ovdje dođemo povremeno. Uglavnom, nema nego jedna obitelj koja živi stalno. A kako biste vi opisali život u selu Broćanac? Evo ga, Zvonko, vi prvi. Odličan. Ko hoće raditi, živjeti se može. Ako neće raditi, ne može živjeti nikad. Možemo mi malo i prošetati da se vidi ovaj divan kraj. Vlado, kako biste vi opisali život u selu Broćanac? Pa ja sam od 78. u Dubrovniku i radio sam, evo, sve do nazad pola godine, ali ima par godina počeo smo supruga i ja obnoviti roditeljsku kuću gdje sam rođen. I ovo je jedino mjesto gdje ja dišem punim plućima. Dolje ja imam i četvora djece i sedmoricu unuka i kuću koju smo napravili, sve to lijepo, ali moje srce je ovdje. Mi smo s prijašnjim sugovornicima prokomentirali kakav je to hercegovački čovjek, da je tvrd, ali pošten. Imate li vi neki komentar na to? Tvrd kao kamen. Tvrd. Ali je li pošten? Je. Ko je pošten, ostaje pošten, a ima svakom žitu ima kukolja. Tako je. Ali u pšenici najviše. Evo, put nas je nekako doveo i do kapelice. Možete li nam samo prezentirati ovaj dio, da kažete nama i našim gledateljima što je ovdje? Ovdje sad gdje je bila ova kapelica, tu je bila kuća stvorena i ovi mještani tu koji su od ova fra Marija Knezovića, to je bila njegova stara kuća, oni su to darovali za mjesto kapelice. I to smo mi svi kao mještani smo to skupili donaciju i napravili smo kapelicu zavetu i ovdje je fešta, naša seoska fešta 13.8. Znači dva dana uoči Velike Gospe. Tu se sakupimo svi, bude nas svi od Širića Knezovića, možda oko 200 duša bude, od najmlađega do starijega. To je fešta, tu stranici peku, tu bude fešta, postavljeni šatori. I to, i svaki živi pozva kogod. Prije toga je sveta misa. Prije toga je sveta misa i dolazimo na spomen obilježje našim poginulim u Drugom svjetskom ratu i u Domovinskom ratu i tu se pomolimo za sve one stradale za našu slobodu. Ovdje također imamo neki spomenik za sve poginule. Možemo prošetati i do njega. A što je ova zanimljiva kućica? Ovo je naša kućica u kojoj čuvamo stvari. Tehnika ova tu što je raspoloziva za kada je naša fešta ovdje, sve u njoj tu držimo. A ovo je spomenik podignut našim pokojnim braniteljima, prvi, drugi i Domovinski rat. A ovaj spomenik prikazuje, to je cjelokupna bila NDH, dokle se prostirala. Ako smije. To bilo. Ako smijemo to. Naravno da smijemo, ali u prvom redu ovdje nije, ja koliko znam, nije se radilo ni u kakvom tipu NDH. Ne. Radilo se o Hrvatskoj državi, kao matičnoj državi nas Hrvata i u Bosni i Hercegovini. Jer ovdje imamo cijelu, vidite, imamo lijepo granicu Bosne i Hercegovine. Ovo je ovdje Posuška općina, a ovo je naš zaseok ovdje. To je, to predstavlja, a ovdje je popis svih poginulih i nestalih. Jer moramo znati da je puno u Drugom svjetskom ratu nestalo naših. Oni su najvjerojatnije smaknuti bez suda i ne znaju se ni za grob ni ništa. I oni se vode kao, oni bi se ovdje reklo kleti. U smislu, ne bi se reklo pokojni dok se nije znalo, nego kleti Ante, kleti Mate, kleti Jozu. Ima ovdje puno zanimljivih, ali puno tužnih priča koje se vežu za selo Broćanac. Mi smo s prijašnjim sugovornicima iskomentirali dosta od tih priča. Pa evo, lijepo je spomenuti za vas, Zvonko, da ste vi otac Ane Širić, koja se natjecala u The Voice-u, to je glazbena emisija, osvojila je drugo mjesto. Osvojila je drugo mjesto, nema to. Tebaskin kapu. Ovim putem ćemo i pozdraviti Anu Širić. Da. Pozdravljam sve gledatelje i
Pro TV-a koje ovo gledaju, sve mještane, sve naše sela i zaseoka. I koliko je vama bitna obitelj i bitno njegovati prijateljstvo, jer u vašem selu stvarno vlada zajedništvo? Obitelj je broj jedan, a sve ostalo drugo je broj dva. Znači, obitelj je broj jedan, poslanac. Obitelj ti je sve i sve, što god imaš, obitelj ti je glavna. Tako je, za nju čovjek živi, za nju se bori i tako. Za vas, Lado? Obitelj i ovo mjesto gdje sam rođen, za me to su, to je moj glavni oslonac. Rekao sam malo prije, žena, četvero djece, sedmorica unuka, nažalost roditelji su umrli, ali dolje smo mi, sve što smo uradili, to ne, meni ne vrijedi ni blizu koliko ovo ovdje gdje sam nikao, gdje sam rođen, odakle sam pošao i gdje ću, ako Bog da, zdravlja i sklopiti oči. Moja baka kaže, gdje ko niko, tu je i obiku. Tako je, to je živa istina. Jedino ovdje dišem punim plućima, to već drugi put govorim. Da, svaka čast. A biste li vi, Zvonko, mijenjali vaš život u Hercegovini za bilo što na svijetu? Nigdje. Nigdje. Što je tu je, što je rekao Vlado, niko nikad tu se obika, to ste vi ponovili. Nema lepšega mjesta na svijetu za mene od ovoga tu Šireća Brika. Svugdje sam ošao i opet se kući vratio i nema nigdje lipše. Svugdje pođe, kući dođe. Tako je, svugdje pođe, kući dođe. Na svoje ognjište i čovjek kad ostari zaželi se vratiti na svoje ognjište, tu da se rekao kolega Vlado, da skopi oči. 46 godina sam u Dubrovniku bio. I naravno volim ja taj grad, to je moj grad, isto kao i oni koji su se tu rodili, ali moje srce je uvijek bilo ovdje. Lijepo je to čuti. Evo, ima li još nekih zanimljivosti koje biste vi istaknuli na ovom području, točnije na Širića Brigu? Sad za ovdje imamo, recimo, i dolje, ako je nešto interesantno, imamo tu dole jedan bunar u kojoj se voda nosila. Niko ne pamti koje ga napravio. Niko. Znači, da. Toliko je star da niko ne pamti koje ga napravio. A Jastrebica se zove. Jastrebica. Mislim da imam negdje u mobitelu fotografiju, da sam fotografirao jedan put šetajući. Morao bi potražiti među u galeriji. Jesi, tako je to pravio? Jesi to Mlečani, to Rimljani, niko ne, znači pisani trag ne postoji, ni usmeni ni pisan. Trag ne postoji nikako u njemu, a samo postoji. I dan danas u funkciji. Pa bili su, ispričavam se. Ima put od Širića koji vodi dolje to se zove Gornji Bunar ili Jastrebica, a ima put naš dolje ispod ovih kuća gdje se može doći do njega. I onda su naše majke, to su većinom bile žene, uzele bi burilo na leđa i bar jedno, one koje su bile jače, i dvije kante vode bi donijele u rukama i to se koristilo za piće i za... To je bio... Pa su onda posle počele se raditi čatrnje, a nekad prije toga, što se počele raditi čatrnje, kopali su se bunari u popolju. I dolje su bili, onda su ljudi išli kolima i u mjehovima ili konjima u mjehovima bi dogonili vodu. Ja kad bi lijepo sušilo, onda bi šli dolje na polje. Kolili bi se bunari i dolje po cijelu noć bi, kada ljudi pričali, po cijelu noć čuri dolje u bunaru i piljkaj. Dok napuniš burilo ili mjeh i natovari na konja ili magare koje šta imao i oni kući. Ja nema drugog izvora života, za vodu nije bilo. Da, s Maldanom smo na početku razgovora iskomentirali kako ovo područje nema baš puno pitke vode, odnosno izvora pitke vode. Je li to istina? Nema, istina živa, nema. Bili su ovi bunari koji bi ljeti kad bi pritiskla suša, oni bi presušili. Nema. I onda su ljudi išli napolje, dole kopali bi bunare i dole tako. Nije bilo vode. I u Poraću je napravljena jedna lokva, zove se Splovčina. I odakle bi se, kad bi se duhan posadio, onda bi se nalilo bi se dvije bačve vode, jer sadlo se po nekoliko tisuća struka duvana, i onda bi se ono malom čašicom, ili mjera je mogla biti i ona od mesnog nareska, konzerva, po jednu u kantu lijepo i po jednu za struk duvana da se primi da on počne rasti. I onda što mu Bog da. Da. A čim se ljudi na ovom području najčešće bave? To baš nije poljoprivreda, mislim je, ali ne preko granice. Danas je poljoprivreda došla
u čorso kako. Nema od nje ništa, od poljoprivrede se mahom ne živi. Evo, imaju ljudi koji rade po tvornicama, imaju recimo tvornicu Velpas, tvornicu Miviku, Lager, to je velike firme. Ljudi su zapošteni, mlađi svi rade, žene rade, nešto je ostalo za Njemačku, nešto je po Austriji, ali većina je ostala ovdje, mlađega svita i mora se živjeti, sigurno, mogu živjeti. Žive, znači rade se, kuće se prave, stanovi se kupuju, auta se voze, znači može se živjeti. Nije u Njemačkoj sve. Da, danas je rijetkost to čuti i lijepo je to čuti da ostaju na ovom području. Ha, ostaje onaj ko, jer već puno današnje mlađarije ima što su im očevi napravili kuću, pa im je rješeno stambeno pitanje. Pa je onda hodi kamo lakše živjet kad imaš gdje prespavati, imaš stambeni prostor, ne moraš toliko brinut o tome da se na novo kućiš. Da. A onaj ko se mora danas na novo kući, to mu je gadno gdje se god kućio. Gdje god bio, teško mu je. Pogotovo ako mora kupiti i plac i sve koliko, to je i prošlo je vrijeme onih nekakvih mobina gdje smo mi jedni drugima priskakali u pomoć, pomagali. Sve ove kuće što su napravljene u polju, sve su one napravljene uzajamnim radom. Ja njemu, on meni, išlo se jedan u drugoga i tu se tako se radilo. Ne. Tako sam i ja u Dubrovniku radio. A pomažete li dalje jednim drugima u selu? Da, pomaže se. Ovdje je ostalo zajedništvo i dan danas pomaže se jednim drugima i u radu i svačemu. Pogotovo ako zovne, ako ima isti pit, tada je najveća pomoć što se tiče pomoći. A kad se postilo ako se radi o depresiju? Postoje li neki konflikt između Širića i Knezovića? Samo verbalni kad se sastanemo, a drugo ništa. To je, na trening to prođe. Ne, nema tu zle krvi, nego ono, Širić i Vaki, Knezović i Naki, onda tu se malo, i onda se sjedne, ali to s većinom uz rakiju i kakvu mezu. Sve se riješi. Lijepo. Evo ovdje imamo i tablu. Zaštitimo svoju djedovinu i čuvajmo okoliš čistim. Pa vaš okoliš je čist, to, zato vas moram pohvaliti. Evo, gdje god smo bili, bilo je čisto, uredno. Moglo bi bolje. Nama je se tako učinilo. Ne, ovo je odlično, ovo je dobro, nema se. Jer dolaze ljudi koji ne žive tu, očiste oko svoje kuće, urede da to na nešto sliči, da to nije baš zapušteno, da nije. Da. Evo, i dovedena je voda. Evo, ovdje niko ne živi, ali tu je voda dovedena. Mhm. Ovdje ima nekih zapuštenih kuća, koliko mi se čini. Ovdje ne živi nitko. Jel'e? Sve ove, tu da, to ne, sve ove kuće koje se vidite da su zapuštene, svi njesu, otišli su dole u polje. Odlio su selili kilometar i pol. To su mlađi naraštaji koji već o tome ne razmišljaju da bi to nešto obnovili i opravljali. Neki obnavljaju, opravljaju, vraćaju se, a većina ne. Dobro, bar nisu otišli daleko, spustili su se. Kilometar i pol ovdje, ali dole se spustili prema glavnom putu. A dobro, tada su bila takva vremena, ljudi išli pješke na posao i tako je. I dica išla u školu pješke, onda to je išlo glavnom putu da je bilo zgodnije živiti i podržavati sve i tako. Nije se ikad napravili nove kuće, a nije baš bilo tako velike sastava da bi se mogao investirati i u selu starom i dole. Na drž, gdje je prišao, tu polako radi. Da. Ali niko nije zapustio, ono totalno da je zamrlo. Ipak svak dođe ponekog svoje kući i tako. Vidimo i suhozid na svakom koraku. Sve je suhozid, ovdje sve suhozid, nema betonskoga ništa, sve je suhozid. Vlado, imate li vi još nešto za nadodati? Hvala vam što ste nas obišli, drago mi je što sam se našao u ovoj prilici i užitak mi je ovdje doći. I nemojte dolaziti samo ovako za popričati. Dođite mi pa ćemo mi naći nešto ovako. Pa ćemo govoriti kakvi su livnjaci, a vi govorite kakvi su poslušaci. Može, valjda neće biti nikakvih konflikta, ja pa se nadam. Nisam mislio konflikt. To je ono, ko što ja kad se sretnem s kakvim Hajdukovcem ili Veležovcem, stali sa Zrinski, pa onda malo se prepucavamo. Malo što ste vi rekli, verbalnog konflikta. Ma nije to konflikt, to je više, ne znam kako bi to nazvao. Ne znam, daleko neka blaža riječ. Ma,
Za frkancija, šala. Može, za frkancija. Od badanja malo. Zvonko, vi, je li imate što reći za kraj šetnje kroz Širića Brig? Ništa, pozdrav ekipi Pro TV-a. Samo naprijed, samo držite naše običaje. Hvala vam puno. Hvala vama. Stigli smo u mjesto Crvi Doci, ovdje su nas dočekala još dva sugovornika, Ivan Širić. Ivane, dobrodošli u program Pro televizije. Hvala lipo. I Damir Milićević. Da. Dobrodošli i vi u program Pro televizije. Hvala, hvala. Vi ste nam spomenuli da znate kako je Brućanac dobio naziv, možete li nam to sad ispričati? A to još nije knjiga završena, a taj jedan Milićević piše da su, kad su pobili Sliškoviće, došli iz Broćana Milićević i da je se po njima nazva Broćanac, zato što su došli iz Broćana Milićević. Hvala vam na toj informaciji. A Ivane, vi ste najstariji žitelj ovog sela, tako kažu. Pa jesam ovdje što su. U Crvi Doci. Ma ja sam u Posušu, ima 35 godina. Ima stariji od mene Stanko Širić. On je 39. Ja sam 51. A ostalo, malo ima od mene stariji. Da ste nam živi i zdravi, jel? Nalazimo se ispred crkve Svete Barbare. Da, tako je. Nalazimo se ispred crkve Svete Barbare. Pa vi znate ponešto o tome kada je crkva nastala. Ne znate, rekli ste točne brojke, ali negdje oko 80. godina. A tu negdje. I kip ima Svete Barbare, ja sam ga donio z Graca. Pokojni Leonardo Hrkać ga je iz Slavonije negdje, iz kojeg mjesta ne znam. I mene zadužio, ja sam došao po njega i evo ga sad tu u crkvi. Odlično. Imate li vi, Damire, nešto reći na temu crkve? Pa nema, ja sam bio mlad tada. I Malešan kad su oni počeli graditi crkvu, a ta crkvica nam je hvalila nekad davno, ostalo bi ovdje više življa. Ovo je treća crkva. Da. Ovo je treća crkva koju smo obišli. Prije smo mi napravili nego u Broćancu obe crkve. Prije vele. I evo, sve sugovornike smo pitali, pa ćemo pitati i vas dvojicu. Kako biste vi opisali život u Broćancu?
ja sam davno otišao odavde. I u Posušju živim vrlo odavno. Djeca već imaju godina, kamo li ja. Tako da, a život, izidjem ja ovdje često. Ali evo inače, što se tiče tog hercegovačkog naroda, kako biste vi opisali hercegovačkog čovjeka? Pa ne znam. Kao škrti kraj, goštak i to je to. Vi Ivane? A tu je to negdje. Sve je odšlo u Njemačku. Da, ali Broćanac se može ipak pohvaliti sa velikim brojem stanovnika, evo za razliku od nekih sela koje smo mi do sada radili, i nema toliko iseljeništva kao u nekim drugim selima. Pa ima tu par tvornica, pa to se drži, a većina je to, Mađari je radno sposobne otišlo van. Pa dobro, ali ipak se tu nađe još ponekad duša, nije selo tako prazno. Pa tu je to negdje. Nije umrlo. Još ima života. Dobro, cestu, da, ima nešto, a mo gore je oselilo sve. Da. Još ponekad kuća ostala. A vama svakako hvala što ste izdvojili malo vremena i evo dali nam neke informacije. Nismo bili spremljeni za ovaj dan, ali šta, dobro. Nema veze, hvala vam svejedno. Mladane, stigli smo u Konjovac, dakle nije Konjovac, nego Konjovac. Ovdje ima svega nekoliko kuća. Tako je. Ovdje se imaju dvije kuće stalno, koji žive praktično. Ja sam tu možda, evo, moja tu vikendica, ali provodim mnogo, odnosno puno vremena kroz godinu. Nešto radim tu u zemlje. Evo vidite ovdje, znači da stoji kosi, jore, sije, sadi. Onaj. I to je korijeni Bašća, znači ovo je prezme Bašć koji žive, kuća, iz ove kuće su ovdje obitelj Brajmović, a ova druga kuća obitelj Antukini, tako je i zovemo po nadimku. Možemo mi malo prošetati ovdje da se vidi? Pa, naravno, ovdje ima, kada se prije više živilo, ovo je naša stara kuća, kad bi izlazili vidjeti ovdje, budi duže, boravilo se, znamo, imamo recimo kuća Golubovića, Šopća, Jozetća, to sve po nadimci kako i mi zovemo, Iniškića i tako onaj. Ovo je planina i ona se nalazi negdje otprilike 1000 metara plus minus, ali eto, zato i je planina što je na 1000 metara nadmorske visine. Ja volim reći onaj, ako ima raja na zemlji, da je to raj. Raj na zemlji u Konjovcu. Pa stvarno je. Ona, evo vidite ovdje, kad dođu ljudi, evo kako nekad kad se roštilja, kad se sprema jes pa se prošeta, zapadno od nas je gore Triskavac, ima kapelica i jedno groblje. Naravno, amo, isto što od nas imaju Donji Konjovac, poslije kad naiđemo usput snimit ćete par kuća, ima i vikendice, i onaj, škriljke i tako onaj. I ovo je sjeverni dio mjesne zajednice Brćanac, krajnji dio koji sad graniči sa Tribistovom i sa Raketnom. Kako onaj, sam već negdje u uvodu to i napominjao.
Da. Put koji nas je doveo do ovdje bio je malo težak. Jes, tako je, nezgodan makadamski put. Evo sad smo ga u zadnje vrijeme, ona je u suradnji sa općinom, sa ovaj Bokston i to, vidjeli ste kako je popravljen. Naravno, iz ovog mjesta imamo još opcija, evo zapadno, vidite tu u pravcu Tribistova Sopča, koji se možda najviše koristi. A ima i ovaj put što iđe sjeverno prema Nuglu, gdje može prema Raketnu. Tako onaj. Znači možeš sada krenuti svagdje. Teren je dobar za vikend, za prošetat. Naravno, evo, za koristiti zemlju gdje sadimo, gdje ovdje krompir i sve druga onaj. Sva druga povrća i te sort, oni, tekle koje sadimo, koristimo, poznat je po kvaliteti i evo. Ovo je mjesto baš što se kaže za odmoriti dušu. O, ako na svijetu, ono, znamo reći kada je na nebu raj, ali na zemlji, ako ima mjesta da se može odmoriti dušu, to je Konjovac. Iskreno, nekoliko sam puta, odnosno na više puta sam ponovio, kakav Dubrovnik, kako li more ili nešto, evo. Ako želiš odmoriti srce, dušu i tijelo, sve, dođi u Konjovac, prošetaj, ponesi nešto pojest, to je to. Jesu ovo vaši psi? Ovo su tu od susjeda, znači od ove kuće, od Brajmovića. Njihovi psi koji su, oni praktično i čuvaju kad nekog nema, kad odu, kad se razađu, oni čuvaju sve ovo. Onaj, to je. Naravno, oni se bavili ovdje, mi smo i rodbina, to je naše, kako mi volimo reći, ono, korijen naš. Ovi Brajmović i Antukini, i ja, i evo i Frani, to je sve jedna loza. Oni su ostali iza tog vremena nekoga, onaj, tu krenete živjeti, a većina nas je dole u Brećancu, prema Vranjiću ili Donji Brećanac, odnosno Pripolje. Da. I tako, onaj, evo. Ali svakako i ovaj dio spada u Brećanac. Svakako ovaj dio isto pripada Brećancu. I znači ovdje isto koji posjeduju zemlju, to su, evo, nabrojao sam malo pre koji imaju te kuće, mada su one sad, ono, propale i nema šta, ali izađu ljudi, obađu. To su Bašići ovdje, ima dole Širić, Knezovići, Vranjkovići, koji su vlasnici ovi Duspare, ne znam još ko bi mogao biti, ali to je to, prilike. Onaj. Ovaj zrak, mislim, i ovaj teren kad pogledate ukrug, onaj, mislim da ovo nema, teško možete naći gdje. Da, mislim da ste spomenuli ovo i na početku našeg današnjeg razgovora, odnosno ovo mjesto, i baš mi je drago što smo došli posjetiti. Pa evo, bilo je onako u zadnju, šta ćemo, pošto je bio malo i put, onaj, takav kakav je, ali bilo bi mi žao, a vjerojatno i vam i sad kad ste vidjeli kakav je teren, bilo vam žao da ovo nismo, onaj, došli ovdje da vidite kako je to. A nas čeka još jedna i završna lokacija. Tako je, to će gore u Vranjkovu Brigu, sad ćemo se vratiti, tu će se završiti, bit će domaćin Veso Vranjković, imat ćemo tu šta vidjeti, mi ga možemo i nazvati slobodno umjetnikom. Ona, i tu će se završiti to i naravno vjerojatno pripremili nešto i za pojesti, popit, pa... Evo. Kako to obično biva, seoska feštica. Idemo kod Vese. Može. Thank you.
Posljednja lokacija današnje šetnje kroz Brčanac je Vranjkov brig, gdje nas je dočekao jedan umjetnik, Vesa Vranjković. Vesa, dobro nam došli u program Pro televiziju. Hvala. Vi ste pravi umjetnik. Evo ovdje ste izložili svoje umjetnine. Možete li nam malo predstaviti što ste vi ovdje sve izložili? Što vidite, što sam predstavio? To je moja rađa u zadnje vrijeme, tu su, ne znam kako bi bilo, što je. Da, vaš odmor za dušu. E, odmaram uz ovo i tako to radi. Vi izrađujete vaše rukotvorne na drvetu i na kamenu, koliko ja vidim. Drvo, nema kamena. Nema kamena. To nije kamen, to je sve drvo. Izgleda kao kamen, možda zbog ovog visokog sjaja. Zato što je drvo posebno, tiče javor. Aha. A kada ste vi počeli izrađivati svoje rukotvorene? Nemam pojma, davnina, ali to je bilo sve ono poklone i ovako, nisam ozbiljno to radio uopće. Nego više nisam ovaj svoj posao što sam radio, onda se prilagodio ovom. Jer moraš imati onaj, pošto sam u vojci bio puno, onda mora se imati onaj neki... Kao ispušni ventil. I sad na tom odmara. Ja moram otići ovdje do... Da, ali i do malog poklona koji ste vi za našu televiziju izradili. Evo ga. Jutros bilo, ja. Vi ste jutros, odnosno sinoć, ali... Ma jutros, kad smo se rastali. Hvala vam puno na ovom poklonu. Svakako nam puno znači, lijepa je uspomena. Drago mi je da vam sviđa. Evo, s obzirom da je ovo naša posljednja lokacija kroz Brčanac, ajde da i s vama malo porazgovaramo na teme o kojima smo pričali sa ostalim sugovornicima. Kakav je za vas život u Brčancu? Za me sa original, nema boljeg. Jer ja ovom živim i ovom odmaram, meni nema drugog nešto. Za me nema. Meni ja tu sam, naša se i tu sam. Vi isto nikada niste odlazili iz svog sela? Još ja sam prije rata živio u Zagrebu, nisam uopće tu bio. Ja sam iz Zagreba došao ovdje u rat i tako sam ostala tu u Bušićima i... Da, da. I tako i dan danas, sad sam u toj mirovini ratnoj i onda s ovim se bavim, to je to. Eto ga, odlično. Stvarno još jednom da napomenem da ste pravi umjetnik i moram vas zahvaliti što ste nas ovako lijepo ugostili, pripremili ste za nas i roštilj i cijelu feštu. Mi tako goste primamo, nema kod nas trta mrta što kažu. E tako, to je to. Radim i u ulju na platnu, olovka ima isto, ali nisam to već iznosio po narudžbama. Po narudžbama je najdraže, nego da ja izmišljam. Da, a mi ćemo svakako ovdje pozdraviti cijelu ekipu koja je s nama sudjelovala u ovom razgovoru. A možemo ovdje... Ekipa, samo da vas pozdravimo. Hvala vam puno što ste gostovali u 6. epizodi Šetnje kroz selo. Pravi ste domaćini. Hvala jednako. Nadam se da nije zadnji put. Nadam se i ja. To skoriji povratak. A vama poštovani gledatelji, hvala na gledanju i ove epizode i vidimo se idući tjedan u nekom drugom selu. Lijep pozdrav.